jedan eksperiment, recept. Ako ste umorni poslije treninga, treba se nešto hladno, osvježavajuće. Ja sam zamislio da stavim jednu bananu u blender. Dvije kugle sladoleda od čokolade i lješnjaka. I jednu žlicu proteina s okusom kesa. Nemam pojma uopće kakav će okus imati, ali vjerujem da bude jako lijepo. I osvježavajući i bogato proteinima. I ugljikohidrati, naravno, zbog banane i sladoleda. Stavili smo jednu bananu. Ovo bananu. Pa ćemo staviti jednu kuglu čokolade. Jednu kuglu lješnjaka. I stavit ćemo jednu mjericu, to jest jednu mjericu, pola mjerice, dakle 40 grama praška, to je 35 grama proteina. To ćemo sve lijepo zatvoriti. Sad kad smo zatvorili, izblendat. Možda ću trebati dodati još malo sladoleda, vidit ću. Vidit ću kako to bude blendalo. Trebat će malo mlijeka. Jer ovo izgleda prilično suho kad je samo sladoled i banana, treba nešto da... Recimo da sam stavio pola deci. Opa. Danas ću trening obaviti u kući. I to će biti samo sklekovi i tako. Kako ta smjesa izgleda. Pa, iskreno ne znam šta bi rekao. Puno je tečnija nego što sam zamišljao. Ali vjerujem da je jako, jako osvježavajuće. Dobro. A dobro, možda je zato takva, zato što je i sladoled relativno bio otopljen, jer mi zamrzivač nije najjače. Ali je okus tako dobar. Osjeti se i keksi. I banana, sladoled, sve se osjeća. Fenomenalan okus, stvarno fenomenalan, nemoj vjerovati. Samo moram raditi u zamrzivač. Da ću uživati u tome. To je bilo to.